Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednom izdanju Otvorenog studija. Ovoga puta vodimo vas u Solin, konkretnije u Teatrin gradske knjižnice, gdje je posljednji put u ovome sazivu zasjedalo Solinsko dječje gradsko vijeće. Kako i priliči, sjednica je bila svečanog karaktera, pa su nastupali učenici glazbene škole Silvije Bombardelli iz Solina, klaviristice Ema Berlanda i Dora Mikelić iz klase profesora Mladena Kalebića, te flautistice Nina Grubić i Silvija Vukšić iz klase profesorica Ivane Dročić. Ostanite s nama. Prije nepune dvije godine osnovan je prvi saziv Dječjeg gradskog vijeća Solina, grada prijatelja djece. Mali razigrani vijećnici iz sve tri solinske osnovne škole preuzele su odgovornu dužnost i nadmašili očekivanja stručnog vodstva, u novoj ulozi otkrili kako angažmanom pripomoći lokalnoj zajednici, a ujedno i postići osobni rast. Došao je i dan za zadnju sjednicu u ovome sazivu Dječjeg gradskog vijeća, koju smo zabilježili u cijelosti. Prelazimo na prvu točku, izvještaj o radu Dječjeg gradskog vijeća grada Solina. Poštovane vijećnice i vijećnici, gošće i gosti, pozdravljam vas na posljednoj sjednici Dječjeg gradskog vijeća grada Solina. Ovo je bio prvi saziv Dječjeg gradskog vijeća grada Solina u trajanju mandata od dvije godine, za kojeg smatram da kao prvi sudionici ovoga vijeća smo napravili zajedno jako dobar i kvalitetan posao. Naš saziv je osnovan 5. svibnja 2015. godine. U travnju su održani izbori za članove Dječjeg gradskog vijeća grada Solina, te izabran 21 član. Održali smo tijekom mandata od dvije godine 6 sjednica s ovom današnjom svečanom sjednicom. Prema broju sjednica smo u samom vrhu Dječjih gradskih vijećava u Republici Hrvatskoj. Za vrijeme mandata obavili smo niz projekata radionica za koje smo smatrali da su bitni za svu djecu našega grada. Prvo, projekti vezani za pučku kuhinju te Crveni križ, gdje smo nekoliko navrata sudjelovali za vrijeme Božića te i u vrijeme kroz godinu gdje smo donirali hranu pučkoj kuhinji. Također, tijekom dvije godine smo s njima stalno surađivali. Drugo, u nekoliko navrata smo bili u posjetu stanu djeci štićenika Doma Maestral te smo se s njima ugodno družili. Posjet i donacija karata za Malu Gospu udruzi Moje dijete, to je bilo u 2015. godini sa gradskim vijećnicima iz gradskog vijeća grada Solina. Također imali smo i posjet i donaciju Domu za nemoćne i bolesne osobe, odnosno samostanu Svetoga Rafaela, gdje smo se pojedini vijećnici s predsjednikom družili. Također, kao peto, provodili su se projekti u suradnji s trima osnovnim školama u gradu Solinu, osnovnom školom Kraljice Jelene, Don Lovre Katić i Vjekoslav Parać. Također su se provodile s njima brojne humanitarne akcije za djecu s poteškoćama u razvoju, te smo ih stalno obavješćivali učenika o projektima koje Dječje gradsko vijeće provodi. Također, stare igre Mobitel ostavi, djetinstvo ne izostavi, projekt koji je održan u travnju 2016. godine, gdje smo htjeli potaknuti djecu da ne ostaju kod kuće na kompjuteru, na mobitelu, već da dođu u prirodu i tamo većinom borave.
Dalje odradili smo projekt biciklijade kroz Vranić Šušur na dva kola koja će se nastaviti i kroz ostale sazive dječjih gradskih vijećava. U suradnji s gradskim vijećem smo oplomenili područje na početku mosta doktora Franje Tuđmana gdje smo posadili masline dan nakon Međunarodnog dana Rijeka. Deveto, otvaranje šetnica uz Jadro projekt Connecting Spearhead, a mi smo svojim sudjelovanjem, a grad je bio voditelj projekta, u rujnu 2016. godine potaknuli sudjelovanje djece projekciju filmova o Starom Solinu, te ukazali na djecu da još veću upotrebu dječjih igrališta, te i taj projekt vodio grad Solin u suradnji s dječjim gradskom vijećem grada Solina. Projekt se zvao Putevima baštine i za njega je grad Solin dobio povelju za najakciju u 2016. godini, a to se provodilo u svibnju 2015. i u svibnju 2016. godine. Također smo s klubom Trudnica obilježili mjesec obitelji, te sa svim, u suradnji sa svim dionicima grada u odrastanju djeteta, vrtića, škola i udruga. Obilježavali smo sve važne datume kao što je Dan voda, te smo također imali prezentaciju od učenika u Gašpinoj mlinici, te smo učenja starih solinskih riječi angulja ili solinka liti pastrva. Također, u suradnji sa izvođačima proveli smo i jedan europski projekt Erasmusa. Znači, Poseidon, izvođački klub u Solinu, doveo je Portugalce i Rumunje, te smo s njima razgovarali, te razgovarali o temi demokracije i govorništa. Projekt je vodio izvođački odred Poseidon Solina. Mi smo kao grad, odnosno dječje gradsko vijeće, bili partneri, sudionici i domaćini. U Domu kulture smo bili na govornim vježbama kako biti mali govornik, te je taj projekt proveden u 2015. godini. Također, kroz iduće sastave i sazive dječjih gradskih vijećava provodit će se projekt sigurne mreže, projekt glede interneta, dobivanje u suradnji s klubom Trudnica i još se uvijek provodi po osnovnim školama. Te također, osim svega toga, važno je bitno spomenuti dva susreta s predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović, gdje smo ukratko predstavili naše djelovanje i rad. Ta dva susreta su nas potakla na daljnji i još bolji rad. Također, bili smo pozvani na dvije svečane sjednice gradskog vijeća gdje smo pohvaljeni i poticani na još bolji i još kvalitetniji rad. Na kraju želio bih još dodati da osim sjednica redovnih ili tematskih održali smo niz neformalnih sastanaka i radionica s voditeljicom Ivanom Teklić, preko njih 25, gdje smo održavali debate, gdje smo imali predavanja stručnjaka, najčešće o sigurnosti upotrebi interneta i drugih tema za koje smo smatrali da su važni za djecu u gradu Solinu, te smo se na tim neformalnim sastancima dogovarali oko projekata. Također i na samom kraju želim zahvaliti gradonačelniku bivšem i sadašnjem, bivšemu gradonačelniku Blaženku Bobanu, sadašnjemu Daliboru Ninčeviću, na suradnji s gradskim vijećem, te predsjedniku gradskog vijeća Renatu Prkiću, ravnateljima tri osnovnih škola, te učenicima za suradnju i savjetu mladih, te udrugama djece i domovima s djece s kojima smo surađivali. Također, na ovoj sjednici se zahvaljuje malim glazbenicima iz glazbene škole Silvije Bombardeli, te vodici Ivani Teklić na održanim radionicama i radu sa Dječjim gradskim vijećem. I to je to.
Je, evo, danas smo svjedočili i sudjelovali na ovoj zadnjoj svečanoj sjednici ovog saziva Dječjeg gradskog vijeća grada Solina. Mogu slobodno reći, evo, da je iza njih 2 godine plodonosnog rada, kao što sam rekao, možda čak i plodonosnijeg nego njihovih starijih kolega koji je isto tada mandat pri kraju. Napravili su čitav niz projekata i programa kojim su potencirali rješavanje određenih problema, prije svega u humanitarnom radu. Znači, donirali su i socijalnu samoposlugu, radili su često donatorske akcije vezano i za Dom Maestra, za naše štićenike Svetog Rafaela, za udrugu Moje dijete. Isto tako 2 puta su zbog svog zasluženog rada i priznanja bili kod predsjednice Republike. Evo, ja vjerujem da je i njima ovo iskustvo dragocjeno i za buduće školovanje, a i za budući njihov društveni rad i eventualni angažman. Zahvaljujem se još jedan put na kraju i predsjedniku i svim članicama i članovima Dječjeg gradskog vijeća na izvanrednoj suradnji koju su imali, na svim poticajima i sugestijama koji su od njih dolazili prema gradskoj upravi. Dječje gradsko vijeće, znači, osnovan je ovaj prvi saziv 5. svibnja 2015. godine. Meni je ovo bilo jako ugodno iskustvo, to ovo sam i htio. Dugo sam se pripremao, čim sam vidio u novinama da se raspisuje izbor i odmah sam se počeo pripremati sa kolegama iz škola. Danas, nakon 2 godine, smatram da smo svi zajedno skupa dosta projekata napravili. Za te sve projekte dobili smo i veliko priznanje da je grad Solin grad prijatelj djece. Također, Sigurna mreža je dobila povelju za najakciju u 2016. godini. I to se sve događalo u svibnju 2015. i svibnju 2016. ta akcija. Smatram da smo napravili jako puno humanitarnih akcija, da smo dobro i kvalitetno surađivali ne samo sa gradskim vijećem i gradskom upravom, nego i sa svim osnovnim školama grada Solina. Ivan Bučan je učenik 8. razreda, pa se odlaskom u srednju školu više ne može kandidirati za Dječje gradsko vijeće, no rado poziva Solinjane 3 osnovnih škola da se prijave na idućim izborima koji slijede 12. travnja. Pa ja pozivam sve učenike sviju 3 osnovnih škola grada Solina da se kandidiraju za gradske vijećnike, to jest Dječje gradske vijećnike. Puno toga će naučiti, puno toga će naučiti o gradskoj upravi, o govorništvu, o demokraciji i smatram da će biti jako lijepo iskustvo. Ovo mi je bilo jedno predivno iskustvo. Ove 2 godine su stvarno brzo prošle. Ja sam osobno stekla mnoga iskustva koja ću pamtiti do kraja života, ali mislim da smo mnogo pomogli i djeci grada Solina. Imali smo mnoge radionice i projekte na kojima smo radili i vrijedno se trudili i nadam se da su i drugi imali neke koristi iz ovoga. U nizu projekata ovoga saziva svatko ima omiljeni. Meni osobno je najdraži projekt bio Mobitel ostavi, djetinjstvo ne izostavi, gdje su se mnoga djeca naših osnovnih škola okupila i igrali stare igre na livadi Gospod otoka. U vrijeme kada je mobitel postao gotovo standardna oprema školske torbe, djeca su ipak svjesna pozitivnih i negativnih učinaka korištenja tehnologije u svakodnevnom životu. Da, taj projekt je i nama vijećnicima dosta pomogao i osvijestio nas, a najviše smo uživali u tom danu kad smo svi zajedno mogli igrati igre bez ikakvog opterećenja tehnologijom. Na poziv predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, Solinsko dječje gradsko vijeće gostovalo je na Pantovčaku na Danu otvorenih vrata u rujnu prošle godine. Samome prijemu kod predsjednice prethodilo je veselo druženje s 300 djece iz cijele Hrvatske u dvorištu Pantovčaka, gdje su ih dočekale razne sportske igre. Posjet predsjednice je bio jedno izvanredno iskustvo, zaista smo uživali, naučili smo dosta od onoga što nam je predsjednica rekla taj dan i mislim da je za sve to bio jedan predivan dan. Osnivanje Dječjeg gradskog vijeća posebno iskustvo za djecu, ali i njihove mentore. Stjecano je iskustvo ove 2 godine iza nas, prvog saziva Dječjeg gradskog vijeća grada Solina, jeste novo iskustvo i za nas i za njih, znači za gradsku upravu grada Solina, koordinatore grada prijatelja djece, a i za same učenike svih 3 osnovnih škola s područja grada Solina.
Učili smo s njima i oni s nama. Učili su što je to rad jedne gradske uprave, subjekata koji su dionici u samom procesu odrastanja djeteta na području grada Solina. Bila to osnovna škola, vrtić, bila to dom kulture ili sama gradska knjižnica. Evo i ovom prilikom ustupivanje prostora gradske knjižnice i teatrina Solinske gradske knjižnice jeste i sam proces u kojem se uključuje znači djeca i u rad knjižnice, bilo njihovi humanitarni rad prema socijalnom samoposluzi ili ovoj knjižnici. Odlazak samoj predsjednici u Kolindi Grabar-Kitarović u Zagreb bilo je jedno zaista impresivno iskustvo, ne samo za njih, nego i za nas. Također bih htjela spomenuti i ulazak gradske uprave u projekte vezane za djecu. Evo sada upravo ide jedan projekt sigurne mreže. Također smo radili projekt Mobitel ostavi, djetinjstvo ne izostavi, projekt koji će i dalje se nastaviti. Samim tim projektom želimo pokazati djeci da van četiri obiteljska zida postoji mnoštvo novih iskustava, bilo priroda, bilo druženje sa svojim vršnjacima. I ovom prilikom htjela bih naglasiti da novi saziv Dječjeg gradskog vijeća kreće već 12. travnja sa novim izborima u sve tri osnovne škole u isto vrijeme, u 13 sati. Nakon toga samog izbora, znači za nove članove Dječjeg gradskog vijeća, slijedi nakon proljetnih praznika nova sjednica, konsolidirajuća sjednica Dječjeg gradskog vijeća i izbor samog predsjednika Dječjeg gradskog vijeća i po novome gradonačelnika, malog gradonačelnika grada Solina. Još jednom zahvale svim ravnateljima osnovnih škola, zahvale i gradskoj knjižnici i gradskoj glazbi Zvonimir Silije Bombardeli koja djeluje u sastavu gradske glazbe. Zahvalila bi se i svim ravnateljima osnovnih škola. Bez njihovog rada i udjela ne bi bilo ovako kvalitetnog rada i Dječjeg gradskog vijeća i samog koordinacijskog odbora grada Solina prijatelja djece. Zahvalila bi se i Crvenome križu grada Solina, zahvalila bi se Domu kulture Zvonimir i svim dionicima u samom procesu ovog razvoja projekta Grad Solin prijatelj djece. Ravnatelji sve tri solinske osnovne škole aktivno su sudjelovali u ovome projektu, a u ime svih dojmove nam je prenio ravnatelj osnovne škole Vjekoslav Parač Đuro Balojević. Kad je u okviru koordinacijskog odbora Grad prijatelj djece pala ideja o osnivanju Dječjeg gradskog vijeća, kako smo i mi ravnatelji triju škola, sudionici i aktivni članovi koordinacijskog odbora, ovu ideju smo prihvatili objeručke i istog momenta, bez ikakva razmišljanja, svjesni da će to donijeti samo pozitivne efekte. I zaista, evo, nakon dvije godine proteka prvog mandata, odnosno prvog saziva Dječjeg gradskog vijeća grada Solina, možemo zaista ocijeniti da je to bilo jedno vrlo uspješno razdoblje. Promjene kod same djece, članova prvog saziva Dječjeg gradskog vijeća su bile evidentne. Dakle, u dvije godine oni su sami, jako djeca, jako veseli, razigrani, pokazali jednu svoju drugu stranu. Dakle, jednu stranu ozbiljnosti, odraslosti na neki način. I mislim da se to primijetilo i u samom radu vijeća kroz protekle dvije godine. Dakle, od onog početnog sramežljivog početka pa do, evo, već jedne zavidne razine ozbiljnosti i rada. Ono zbog čega smo mi u početku podržali ovakvu ideju je između ostalog činjenica što smo u obvezi u našim školama provjeti programe razvijanja građanskog odgoja, odnosno učenja djece i odgoja djece za život kad postanu odrasle osobe. Dakle, jednog uvođenja
u razumijevanje biti demokracije, biti rada, odlučivanja, upravljanja, organiziranja rada u jednoj lokalnoj zajednici, a u ova naša lokalna zajednica, dakle područje grada Solina, je vrlo idealno u tom smislu jer nije prevelika sredina, nije premala sredina i mogli smo zaista kvalitetno surađivati s djecom. Nadam se da će i drugi saziv Dječjeg gradskog vijeća nastaviti istim putem i da će u biti ono što od njih očekujemo i unaprijediti ovu razinu rada i postignuća koje je imao prvi saziv Dječjeg gradskog vijeća. Članovi prvoga saziva Dječjeg gradskog vijeća Solina svoju su posljednju sjednicu održali svečano i dostojanstveno. Izbor za drugi saziv održava se istovremeno u sve tri osnovne škole u Solinu ove srijede 12. travnja od 13 do 14 sati. Poštovani gledatelji, ovim smo stigli i do kraja emisije. Vi nas pratite i u videoteci na našim mrežnim stranicama, na Facebooku i Twitteru. Do iduće prigode, srdačan pozdrav i ostanite i dalje uz program Mreže TV.